večeras u Dnevniku donosimo. Projekt aglomeracije Karlovac-Duga Resa u posljednjoj grupi radova Zvijezdi, Gornji Mekušu i Male Švarči treba početi ovaj mjesec. Nikola Tesla Experience centar vrata otvara do kraja godine. Karlovac 1919 na domaćem terenu pobjedio NK Ponikve 3-0. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Ministrica regionalnog razvoja i fondova Europske unije Nataša Tramišak danas je bila u radnom posjetu u gradu Karlovcu. Tema je bila ITU mehanizam. Nakon sastanka obišla je gradilišta budućeg poduzetničkog centra Nikola Tesla i kina Edison. Novac iz ITU mehanizma Karlovac dobro koristi, a u novom razdoblju moguća su i veća ulaganja jer će na raspolaganju imati oko 250 milijuna kuna. Čulo se to na današnjoj presici u gradskoj upravi nakon sastanka s ministricom regionalnog razvoja i fondova EU. Karlovac je u ITU mehanizam ušao kasnije od ostalih gradova u zemlji, podsjetila je ministrica Nataša Tramišak. Dakle, prije nekih dvije godine su bili naši prvi susreti oko početne alokacije sredstava. Ono što je zadovoljstvo da smo u ovom periodu uspjeli ugovoriti više od 203 milijuna kuna vrijednih projekata, od čega je gotovo 160 milijuna kuna sufinancirano od strane Europske unije. Zaista vrijedna sredstva koja vidimo da koristite adekvatno u rokovima i da ćete iskoristiti maksimalno ovu financijsku perspektivu. Nova financijska perspektiva 2021-2027 nudi nove mogućnosti za urbana središta i razvoj gradova, a novina je da će svi gradovi i županijska središta imati i tu mehanizam. Ovo financijsko razdoblje koje je u Hrvatskoj upravo odobreno, dakle potpisom partnerskog sporazuma, odobravanjem od strane Europske komisije, otključena su sredstva za novi višegodišnji financijski okvir 2021-2027. 680 milijuna eura je namijenjeno za ITU gradove, od toga za grad Karlovac, s obzirom na svoje područje i veličinu, oko 33 milijuna eura. Iako je u ITU mehanizam ušao kasnije, Karlovac je svejedno uspio baš tim novcem krenuti u obnovu vrelovodne mreže kina Edison i izgradnju Teslinog centra, napomenuo je gradonačelnik Damir Mandić. Ovaj stari ITU što se grada Karlovca tiče ide, ja mogu slobodno reći, uspješno svome kraju, bez obzira što je završetak 23. A što se tiče novog ITU-a, ne govorim samo u ime grada Karlovca, govorim u ime svih općina i gradova, mi smo isto poprilično spremni. ITU područje u međuvremenu je prošireno, pa su uz Karlovac, Dugu Resu i Ozalj, sada tu i Slunj, Rakovica, Cetingrad i Krnjak. Uskoro će imati spremne projekte za novu financijsku perspektivu. Mi očekujemo da ćemo mi do kraja rujna ili početkom listopada u konačnici zajedno sa svim ostalim gradovima i općinama i u dosta kvalitetnoj komunikaciji, moram to naglasiti, sa Karlovačkom županijom, iznjedriti one prioritetne projekte za novo ITU područje. Ako mogu ovdje samo istaknuti, svi projekti koje radimo, odnosno koje planiramo, koje projektiramo, planiramo i radimo na onom principu da su zeleni, digitalni, pametni. To je onaj uvijek bez kojeg ništa ne ide, ali isto tako smo svjesni, to smo malo i s ministricom prokomentirali, da ti projekti u stvari su duplo skuplji od klasičnih projekata. Kako napreduju radovi i kako izgledaju zgrade u koje će Karlovčani moći za nekoliko mjeseci, kino Edison i Tesla centar, pogledajte u večerašnjem i sutrašnjem Dnevniku. Radovi na izgradnji su završeni. Počelo je unutarnje opremanje i do kraja godine Nikola Tesla Experience centar otvorit će vrata Karlovčanima i svima koji žele doznati tko je bio naš najveći genijalac. Mi smo u zgradu na Rakovcu, pored gimnazije, ušli već sada i doznali što će sve u Teslinom centru biti. Prizemlje s multimedijalnom dvoranom, chill zonom s lebdećim tabletima, prvi kat s interpretacijskim dijelom i maketom Nikole Tesle koji će vam odgovoriti na pozdrav. Potkrovlje zgrade u kojem se taj interpretacijski dio nastavlja i prekrasna terasa. Dio je to onoga što će moći obići posjetitelji Teslinog centra na Rakovcu. Projekt vrijedan više od 32 milijuna kuna, od kojih su 23 nepovratna iz EU, u završnici je. Građevinski radovi su napravljeni.
Preostaje opremanje zgrade koja će do kraja godine biti otvorena, potvrdila je Martina Marušić-Britvec, direktorica poduzetničke zone Korana, koja će centar voditi. Pa evo, iznimno mi je zadovoljstvo da smo danas tu Nikola Tesla Experience centru i da možemo reći da su građevinski radovi završeni, te da je sada slijedi faza samog opremanja, koje bi onda trebalo naravno trajati puno kraće, te da zapravo do kraja godine očekujemo i otvorenje. Naravno da uvijek postoji mogućnost nekih još nepredviđenih situacija, pa nemojte me uzeti za riječ, ali zaista evo svi partneri i svi uključeni u ovom cijeli segment opremanja ovog prostora rade vrlo intenzivno na tome da to bude tako i da upravo do kraja godine otvorimo sami centar. Zgrada na mjestu one stare, nekadašnje ruševne nosi naziv Nikola Tesla Experience Center, a Marušić-Britvec napominje da je usmjerena na edukacijski, turistički i iskustveni segment upoznavanja s velikim inovatorom i znanstvenikom Nikolom Teslom. Ja bih voljela za svaku osobu koja uđe u ovaj prostor i izađe iz njega da zna odgovoriti na ono pitanje ko je zapravo bio Nikola Tesla. Što je on značio za Hrvatsku, za svijet, za sve nas u konačnici i što znači svaki dan svi njegovi izumi. I ono što ovaj centar zapravo nudi je taj jedan edukativni segment za sve dobne skupine, turistički naravno, obzirom da je ovo jedan interpretacijski centar koji će imati i ulaznice i radionice i taj segment poput bilo koje druge turističke atrakcije. Teslin centar treba postati mjesto okupljanja posjetitelja, lokalne zajednice, učenika, poduzetnika, onih koje zanimaju inovacije, sve uz izvrsne tehničke mogućnosti. Ono zapravo što očekujemo, obzirom i da smo tu blizu gimnazije, je činjenica da će biti puno mladih i puno općenito ljudi koji će ovaj prostor osjećati da tu zaista mogu doći i naučiti nešto, s druge strane neke svoje ideje realizirati uz našu pomoć, tehničku ili bilo koju drugu. Oprema koja se upravo postavlja daće onaj završni oblik centru, koji će izgledati ovako. U samom prizemlju je multimedijalna dvorana sa 80 mjesta koje ćemo koristiti mi ili bilo ko drugi koji je zainteresiran komercijalno ili za neki važan i bitan događaj za lokalnu zajednicu ili za županiju ili grad Karlovac. Također u tom prizemlju je i infopult, odnosno prostor gdje će se moći kupiti ulaznice, dobiti informacije, kupiti suveniri na kojima također intenzivno radimo, da budu personalizirani, da budu lokalni, da budu Tesla suveniri. Također tu je chill zona gdje će biti ovako nekih zanimljivih stvari poput tableta koji na stolu zapravo lebda u zraku i to je nekako one glavne stvari u tom prizemlju. Prvi kat je interpretacijski dio u kojem će posjetitelje dočekati Tesla, na koji se dolazi po velikim stepenicama na kojima je velika maketa Nikole Tesle. I možete ga pozdraviti, a on će vam vratiti natrag sa jednim bzzz. I gore, znači, na tom dijelu ide taj interpretacijski dio koji, evo, ne bi otkrivala zato što morate doći vidjeti. I evo, tu na kraju smo na ovom drugom katu gdje je predivan pogled i na parkiralište i terasa na koju se može izaći van, gdje će biti stolovi i dodatno ovaj tu dio je također interpretacijski i jedan mali dio za sastanke i jedna manja dvorana za sastanke. Tako da zapravo onaj glavni dio koji sve zanima interpretacijski, koji zapravo trebate doći vidjeti, ali ono što vam sigurno garantiram da će biti puno multimedije, puno interaktivnih sadržaja i da ćete zaista moći proći kroz prostor i uživati. Posebno ako volite multimediju, ako ste, rekao bi, onako otvoreni prema ovim tim novim tehnologijama i takvom načinu izražavanja i interpretacije bilo čega, pa tako i Tesla. Za posjetitelje centra parkiranje će biti na najmodernijem i najskupljem parkiralištu od 8 milijuna i 700 tisuća kuna u Karlovcu, preko puta kod Sportske. Biće multifunkcionalno s edukativnim i kulturnim sadržajima, 56 parkirališnih mjesta, video zidom, pametnim klupama, šetnicom, punionicama za električne automobile, romobile, a završeno će biti najvjerojatnije idući mjesec. Projekt aglomeracije Karlovac-Duga Resa vrijedan 460 milijuna kuna u nekim dijelovima grada već se dobro zahuktao, a u posljednjoj grupi radova Zvijezdi, Gornjem Mekušu i Maloj Švarči treba početi ovaj mjesec. I to uskoro, potvrdila je direktorica vodovoda i kanalizacije Katarina Malenica.
Kroz projekt je već sada izmijenjeno preko 20 km vodoopskrbne mreže, a do kraja projekta će se izmijeniti 65 km. I već sada je realizirano preko 100 miliona kuna, što EU novca, što nacionalnog novca. Vrijednost mu je 4,5 puta veća, a rok za završetak od kraja iduće godine do 2025. Pa za neke krajem 2023. za neke početkom 2024. Osim za grupu 4 zvijezda koja je počela kasnije, ugovor je potpisan sada u 8. mjesecu i početak radova očekujemo u 9. mjesecu i tu je za cijelu tu grupu rok za završetak početak 2025. godine. Radovi su u toj grupi koja obuhvaća zvijezdu Gornje Mekušje i Malu Švarču vrijedni 137 milijuna i 600 tisuća kuna. Obuhvatit će 35 ulica u Karlovcu, a osim kanalizacijske i vodovodne mreže, bit će uređene i prometnice, nogostup, javna rasvjeta, vrelovod, elektroenergetska mreža. Projekt u zvijezdi obuhvaća 25 ulica i tu će se izmijeniti sva kompletna infrastruktura. Tu ima puno više investitora, osim vodovoda, grad, HEP, toplana, DTK. Tako da evo, zvijezda će dobiti potpuno novi oblik. Sastanak s predstavnicima Hrvatskih cesta na kojem će dobiti sve odgovore o rekonstrukciji dionice D6 obećao je gradonačelnik Damir Mandić na kraju susreta sa stanovnicima Borlina. Bio je to prvi zbor građana od 38 planiranih u svim karlovačkim mjesnim odborima i gradskim četvrtima. Grad Karlovac svake godine provodi javni poziv za podnošenje prijava za financiranje projekata koje provode jedinice mjesne samouprave grada Karlovca kroz natječaj K-Kvart. Za projekte koji će se financirati sljedeće godine javni poziv bit će objavljen sutra i trajat će do 11. listopada. Grad je trenutno u postupku izrade prijedloga proračuna za sljedeću godinu, a za projekte koji će se financirati iz K-kvarta predviđeno je ukupno 700 tisuća kuna. Privremeno je zatvorena prometnica u Luščiću kod doma HV. Obilazni pravci su ulica Luščić, Marina Držića, Ivana Meštrovića, Ljudevita Šestića, Luščić u oba smjera. Iz gradske toplane mole građane za strpljenje te biranje alternativnih pravaca u ulici Luščić i korištenje Esenske ulice te ulice Ivana Meštrovića za obilazak, kako ne bi došlo do zagušenja u ulici Marina Držića na raskrižju s ulicom Ivana Meštrovića. Zbog izvođenja radova na vrelovodu od danas pa do kraja tjedna ulica Tadije Smičeklasa zatvorena je za sav promet motornih vozila. Svi autobusi preusmjereni su uz državne ceste D1 u ulicu Kralja Tomislava, Domobransku, Rakovac, ulicu Kralja Petra Krešimira, Senjsku, te na autobusni kolodvor. Iz gradske toplane mole građane za poštivanje privremene regulacije prometa, strpljenje i suradnju za vrijeme trajanja radova. 25 učeničkih zadruga iz Zagrebačke županije sudjelovalo je na Danu učeničkih zadruga u Velikoj Gorici. Različitim rukotvorinama i ukusnim malim delicijama predstavili su se učenici, a svrha manifestacije je promoviranje učeničkih zadruga kao vrijednog elementa školovanja. Pekmez od divljih šljiva, sirup od maslačka, melem za usne, mirisi za prostor, keramičke posude i još mnoštvo drugih rukotvorina moglo se je pronaći na Danu učeničkih zadruga u Velikoj Gorici. Zadrugari osnovnoškolci Zagrebačke županije na štandovima su predstavljali radove svojih zadruga. Imamo sapune, imamo osvježivač za ormar, da se značimo gdje smo stali u knjigama, ručno rađene torbice, ružice. Sad trenutno na štandu imamo razne proizvode koje smo sami napravili. Koliko vas ima u zadruzi? Negdje oko 20-ak. Kako to da si ti odlučio biti član zadruge? Pa vidio sam razne predmete koje djeca izrađuju u školi, pa mi se svidjelo i htio sam i sam probati. Koje si predmete ti danas napravio za štand? Napravio sam ove podloške za kuhače. Učenička zadruga Brežan iz osnovne škole Slavka Kolara iz Kravarskog izrađuje prirodne proizvode. A kako kaže voditeljica zadruge, sve to služi za poticanje poduzetničkog duha. Zadruga u Kravarskom djeluje 10 godina, a učenici se rado priključuju.
Tada smo oformili školski vrt. Školski vrt nam je zaista jedna od senzacija u školi. Dobili smo već 4 nagrade za najljepši školski vrt koji dodjeljuje Ministarstvo znanosti i obrazovanja i Hrvatska radiotelevizija. Proizvodimo, najčešće sadimo cvijeće i bilje, a od toga to naši najmanji vole raditi sa zemljom, sadnjom, procesom rasta, oni se bave time, dok naši odrasli učenici, viši razredi, bave se baš proizvodnjem, to je sušenjem čajeva, sušenjem ljekovitog bilja, sušenjem začina i proizvodnjom krema i balzama. Zagrebačka županija već 20 godina podržava učeničke zadruge, a na području županije ih je 40. Sretni smo i ponosni što je 3 učeničke zadruge se plasiralo na državnu smotru učeničkih zadruga krajem mjeseca u Vinkovcima. Želimo im puno uspjeha i jako moram naglasiti da unazad nekoliko godina zaista na državnoj smotri učeničkih zadruga naši zadrugari postižu sjajne rezultate. Isto to očekujem i vjerujem da će se dogoditi i u Vinkovcima. Zagrebačka županija je ovu godinu u proračunu osigurala 133 tisuće kuna za njihov rad i djelovanje i evo i sami možete se uvjeriti da ovi mladi i kvalitetni ljudi stvaraju dodatnu vrijednost Zagrebačke županije, a na njihovom putu odrastanja imat će punu podršku naše županije i u godinama koje su pred nama. Na manifestaciji je sudjelovalo 25 zadruga koje su potaknule svakoga tko se našao u Velikoj Gorici da kupi njihove proizvode. U Plaškom je otvoren novi dječji vrtić, djeluje u sklopu prostora tamošnje osnovne škole, a uređenje je potaknula i financirala Karlovačka županija. Financirala ga je sa 482 tisuće kuna, dok je općina Plaški u opremanje uložila 85 tisuća kuna. Mi smo 2017. godine od 17 općina koje su u Karlovačkoj županiji, samo u njih 5 imali predškolski odgojno-obrazovni program ili vrtiće. Iznimno smo ponosni što smo ostvarili svoj cilj i to u iznimno brzom vremenu. Danas otvaramo 7. vrtić po redu. U studenom 2019. godine otvorili smo prvi vrtić u Tounju, samo mjesec dana kasnije u Lasinji i za toga mjesec dana kasnije u Saborskom. A u 8. mjesecu 2020. godine otvoren je vrtić u Cetingradu, u rujnu je otvoren vrtić u Bosiljevu i u listopadu u Krnjaku. Učenici s područja Kamenskog i Lemić brda koji se prevoze do osnovne škole Dragojle Jarnević nemaju siguran javni prijevoz. Rečeno je tako od strane njihovih roditelja koji su nezadovoljni uslugom prijevoznika. Kažu kako se pojedini autobusi ne pojavljuju, a kada se pojave najčešće kasne. Velik je problem što dio linija vozi samo do Kamenskog, a ne i do Lemić brda gdje također ima 15 školaraca. Nije riječ o novom problemu, već o dugogodišnjoj nepravdi, ističu roditelji. Već 7 godina se borimo sa tim prijevozom, ali ovo je sad prevršilo svaku mjeru, znači da se autobus doslovce ne pojavi, znači uopće ga nema. Kašnjenje autobusa, ranije dolazak autobusa toleriramo, ali baš da autobus ne pokupi djecu i da mi kao roditelji o tome ne budemo upućeni ni sa strane Autotransa, ni sa strane škole, s time da moram naglasiti da je osnovna škola Dragojla obaviještena o tome. Kontaktirali smo već s ravnateljicom, ona je isto slala neke dopise. A sa šta su riješili od toga, ne znam. Znači. Tijekom proteklog vikenda na području policijske uprave Karlovačke utvrđeno je 320 prekršaja. Od toga se 8 odnosi na upravljanje vozilima pod utjecajem alkohola, 157 na prekoračenje brzine kretanja vozila, 47 na nekorištenje sigurnosnog pojasa, te 20 na korištenje mobitela za vrijeme upravljanja vozilom. Najveća koncentracija alkohola izmjerena je kod 32-godišnjeg vozača osobnog automobila u Karlovcu, a iznosila je 1,98 promila. Najveća izmjerena brzina kretanja vozila bila je 85 km na sat na državnoj cesti DC-23 na dijelu prometnice gdje je ograničenje 50 km na sat. Od 4 planiranih novih radnika, Mladost je posljednjim natječajima zaposlila višeg referenta zaštite na radu i radnika na održavanju. Na natječaje potvrdili su nam iz tvrtke, pristigle su 3 prijave za radno mjesto viši referent zaštite na radu, jedna za radno mjesto stručni radnik na održavanju strojar
i jedna za radno mjesto radnik na održavanju. Održivi razvoj i zaštita područja uz Karlovačke rijeke bila je tema presice koju je organizirao Možemo Karlovac kod takozvanog dječjeg kupališta na Korani. Domaćinima se pridružila i saborska zastupnica i predsjednica Odbora za zaštitu okoliša i prirode Hrvatskog sabora Sandra Benčić. Karlovčani su zaista svjesni toga šta njima rijeke znače. Karlovčani su već puno puta ustali u obranu i zaštitu naših rijeka. Meni se čini da jedino tko ne razumije potrebu te zaštite i onemogućavanja ovakvih intervencija kakve sada imamo, jesu oni koji su na vlasti. Poručujemo im još jednom da ne rade grešku misleći da pitanje zaštite naše osnovne zelene infrastrukture nije pitanje koje građane muči ili oko kojeg se građani angažiraju. Ako malo bolje pogledate, najveći angažman građana u Hrvatskoj, najveći prosvjedi, najveća mobilizacija zapravo koja se događala, događala se upravo oko zelenih tema i oko tema zaštite onog što je javno i zajedničko dobro. Tako će biti i sa Karlovačkim rijekama ako se ne trgnu i ako ne poduzmu sada korake koji su nužni da bi se rijeke zaštitile. Na Čavlekovom stadionu odigrana je zaostala utakmica trećeg kola nogometne lige Središte, a Karlovac 1919 je ugostio NK Ponikve. Nakon poraza od NK Gaj Mače, Karlovčani su slavili rezultatom 3-0. Nakon poraza u gostima protiv NK Gaj Mače rezultatom 2:1, seniori Karlovca 1919 jučer su na domaćem terenu upisali pobjedu rezultatom 3-0 nad Ponikvama iz Zagreba. Trener Pamić započeo je susret protiv NK Ponikve sa Štekom na vratima, zatim Ribarom, Pausićem, Burnozom i Stepincem Gabrielom na zadnjoj liniji, dok su u sredini igrali Zavalić, Paracki i Matijaš. Napadački trojac činili su Budimir, Trešnić i Medinski. S tek nekoliko prilika domaćih i gostujućih igrača nakon pola sata igre, u 39. minuti susreta prvi put se zatresla mreža kad se u domaće strijelce upisao kapetan Borna Pausić. Iz još jednog prekida u igri, Karlovac 1919 stigao je do drugog pogotka u nadoknadi kad je Trešnić izveo slobodni udarac, a Paracki je loptu proslijedio Bunozi koji uspješno povisio rezultat na 2-0. Do trećeg pogotka Karlovčani su došli u 57. minuti pogotkom Igora Medinskog. Prvu promjenu igrača trener Pamić je napravio u 61. minuti kad je umjesto Zavalića ušao Pamić. A potom su u 69. minuti iz igre izašli Trešnić i Stepinac Gabriel, a ušli Soldo i Srpak. Pa evo, znali smo da igramo protiv dobrog protivnika, dobra ekipa koja će se sigurno boriti za vrh. Došli smo tu odigrati što bolju utakmicu i evo, dečki su zasluženo pobjedili, čestitam im na tome. I sretno im dalje, nek uđu u ligu više, ako je to njihov cilj. Što očekuješ od idućeg kola? Pa evo, iduće kolo očekujem da se vratimo na pobjedničke staze, da dobijemo i da uđemo bolje u sezonu nego što smo ušli i prošle godine. Pa ovo nam je bila bitna utakmica da nastavimo put ka vrhu i malo nas je taj poraz od Gaj Mače uzdrmo i sad bi trebali ovako nastaviti dalje. U subotu igrate na domaćem terenu, tko je protivnik? Protivnik je Trešnjaka. I što očekuješ od idućeg kola? Isto pobjedu i samo pobjedu. Smatraš li da će u jesenskom dijelu još biti koja utakmica koja će predstavljati neki veći problem na domaćem, a tako i na gostićem terenu? Pa ne znam, Lučko je uvijek neugodno i tamo i ovdje, a vidit ćemo sve. Plavo-bijeli do sad imaju 3 pobjede i 1 poraz, te su trenutno treći na ljestvici s 9 bodova, dok je prvo Vrapče s 10 bodova. Iduće kolo 17.9. Karlovac 1919 na domaćem terenu dočekuje momče Trešnjake s početkom u 19 sati. Promjenjivo i nestabilno uz izraženu južinu i iznadprosječnu toplinu. Mjesimice će padati kiša, a lokalno su vjerojatni i obilni pljuskovi s grmljavinom, uglavnom na sjevernom Jadranu i gorskim krajevima. Na krajnjem istoku i jugu zemlje veći dio dana će se zadržati bez oborine. Puhat će umjeren do jak jugozapadnjak, na udare ponegdje i olujan, a u Dalmaciji većinom jugo. Najniža jutarnja temperatura zraka od 16 do 21 na kopnu i od 20 do 24 na moru. Najviša dnevna između 24 i 29 stupnjeva.
Kolnici će mjestimice biti mokri i skliski. Zbog lokalno obilnih oborina moguće je zadržavanje veće količine vode na kolniku, a mogući su i odroni, osobito na cestama u Gorju i na Jadranskoj magistrali. Iz HAK-a savjetuju vozačima da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama, te drže sigurnosni razmak između vozila. Zbog radova večeras na autocesti A1 bit će zatvorene sljedeće dionice. Otočac Perušić i Vrpolje Prgomet od 22 do 5 sati ujutro. Na autocesti A2 Zagreb-Macelj bit će zatvorena dionica Krapina-Trakošćan od 20 do 5 sati ujutro. Za sav promet bit će zatvorena i državna cesta DC-674 između čvorova Brijesta i Zaradeže od 22 do 6 sati ujutro. Na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom, Bosnom i Hercegovinom i Srbijom očekuje se pojačan promet osobnih i teretnih vozila povremeno u oba smjera. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.